gradonačelnik Omijenčani kum Ante Vojvodić bio je u krivu. Vrhovni sud presudio u korist Danijela Miletića kojemu je još 2018. uručen otkaz jer se bavio autotaksi prijevozom dok je u Libertasa radio na mjestu autoelektričara. Niti jedan dan od šetnje Andreja Plenkovića s cijelom gradskom i županijskom svitom, a problemi na Lapadskoj obali već isplivali na površinu. Za promet će biti zatvorena do 19. siječnja. Cavtatska tvrtka koja izvodi radove oštetila vodoopskrbnu cijev i ostavila dio stanovnika bez vode. Punih 5 godina prošlo je od tragedije u pogonu hidroelektrane Dubrovnik u Platu za koju do danas nitko nije odgovarao. Udruga hrvatskih sudaca ponovno na nogama. Vladi dali rok od tjedan dana za konkretnu ponudu o povećanju sudskih plaća. U protivnom pokreću nove mjere upozorenja. Pratite Dnevnik na znakovnom jeziku. Dobar večer vam, poštovani gledatelji. Pravda je spora, ali dosljedna. Poručuje to Danijel Miletić, bivši djelatnik Libertasa koji je prije 5 godina dobio otkaz, a sad je na sudu dokazao kako je to bilo nezakonito. Niz je nelogičnosti u priči, a ponajviše detalj kako je Libertas, dok mu je na čelu bio Ante Vojvodić, inače gradonačelnikov vjenčani kum, unajmio privatnog detektiva da prati Miletića nakon čega mu je uručen otkaz. Bilo je to još 2018. kad je Danijelu Miletiću, djelatniku Libertasa zaposlenom na mjestu autoelektričara, uručen izvanredan otkaz. Sam Miletić za DUTV prepričava što se tada dogodilo. Znači, kad došla nova uprava sa čelom Antom Vojvodićem i ostalom njegovom mora nazvati ekipom, tad su svi počeli nered, namo reći. Mene ne znam zašto su uhvatili na zubi, još jednog kolegu koji iskreno misli da smo svoj posao obavljali Libertasu svjesno i odgovorno. Nikakve problema do sad nisam imao u svojoj firmi gdje sam radio. Počeo sam u 2012. Moje prvo zaposlenje bilo u Libertasu. Uglavnom 2017. kad je došao Ante Vojvodić, počeo mi je prijetiti da ne smijem voziti taksi djelatnost, da ne smijem ovo, da ne smijem ono, neke njegove prozivke na mene. Stvari su, priča na Miletić, otišle toliko daleko da je Libertas navodno unajmio privatnog detektiva kako bi ga pratio izvan radnog vremena. O svemu svjedoče i fotografije. I mislim da je to malo s njihove strane bezobrazno jer non stop tvrde kao da nemaju novaca za firmu, za vozače, za meštre, za materijal, eventualno alat, a bacaju pare na nepotrebne stvari i ništa. Dodijelili smo izvanredni otkaz nakon te privatno izvještaja privatnog detektiva i ništa, evo, nakon toga smo pokrenuli tužbu kako jesmo. Miletića je u cijelom dugogodišnjem postupku zastupao odvjetnik Bojan Lujak. Prvostupanski sud, općinski sud u Dubrovniku je presudio našu korist, da bi županijski sud u Rijeci tu presudu preinačio po žalbi Libertasa. I evo, tako je stanje bilo sve do nedavno. Mi smo podnijeli reviziju pred Vrhovnim sudom Republike Hrvatske i koji je evo nedavno donio odluku da ipak općinski sud u Dubrovniku, odnosno da je naša tužba bila osnovana. Sljedeći potezi ovise isključivo o Libertasu. Pa evo, ja sad ne znam hoće li iz Libertasa pokretati eventualnu ustavnu tužbu. To postoji kao mogućnost, pretpostavljam, a mogu slobodno pokušati što se nas tiče. Evo, u ovom odlukom je Vrhovni sud zauzeo stajalište da autotaksi djelatnost nije konkurentska djelatnost Libertasu i time je potvrdio mišljenje općinskog suda u Dubrovniku koji je od početka se složio sa našim tužbenim zahtjevom u tome smislu. Miletić kaže kako niti trenutka nije dvojio trebali inzistirati na brojnim sudskim postupcima, bez obzira na to koliko bi to moglo trajati. Znao sam prvog dana da taksi djelatnost nije konkurencija Libertasu. Zašto? Zato što taksi djelatnost je specifična sama po sebi jer ima taksi oznaku, prevozi se znači s malim osobnim automobilima, eventualno kombijem, a Libertas to nema dozvolu za to, niti koristi takva vozila. Libertas je znači što je javni linijski prijevoz, povremeni prijevoz, pravda kaže spora, ali dostižna. Nadam se da će ipak malo buduće više cijeniti ljude. Vidite, nažalost, kakva je situacija u cijelom Libertasu, jer to sve dublje. Na kraju svega mene su učinili jako veliku uslugu. Dakle, sam dobio bolji posao, bolju plaću i bolje radno mjesto. Miletić je platio troškove postupka s obzirom na to da je presuđeno u njegovu korist. Sve bi mu se trebalo nadoknaditi uz naravno odštetu od Libertasa u iznosu nešto manjem od 50.000 kuna.
Podsjetimo, Ante Vojvodić je s mjesta direktora Libertasa prešao upravni odjel za financije grada Dubrovnika još 2021. Inače, riječ je o gradonačelnikovom vjenčanom kumu. A sutra će biti tjedan dana kako je premijer Andrej Plenković u društvu gradonačelnika Mata Frankovića i skoro pa cijele svite iz gradske uprave te pojedinih županijskih čelnika prošetao Lapadskom obalom diveći s ovom kapitalnom projektu, a zatvarajući oči pred radovima koji su se nastavili čim je ušao u službeno auto i otišao za daljnjim obavezama. Nije prošlo ni tjedan dana, a problemi o kojima se mudro šutilo su počeli izlaziti na površinu. Prvo su jutros iz grada Dubrovnika objavili kako će Lapadska obala po ko zna koji put biti zatvorena za promet. Ovaj put sve do 19. siječnja. U obrazloženju navode kako je u tijeku primopredaja radova na rekonstrukciji i proširenju obale između izvođača i naručitelja, ali i da će se ukloniti uočeni nedostaci na dijelu instalacije ispred crpne stanice Batala. O kakvim konkretno nedostacima je zapravo riječ, nisu otkrili. Samo sat vremena nakon toga, gradska tvrtka Vodovod šalje medijima obavijest kako je izvođač radova, Cavtatska tvrtka Texo Molior, oštetila glavnu vodoopskrbnu cijev, zbog čega su bez vode ostavili dio stanovnika Lapadske obale. Iz vodovoda su prvotno mislili kako će puknuće cijevi sanirati danas do 14 sati, no situacija se zakomplicirala, pa se dovršetak sanacije produljio sve do kasnog popodnevna, točnije 17 sati. U međuvremenu, područje od Batale do zgrade fakulteta ostalo je bez vode dulje od predviđenog, a do sada se nisu oglasili niti iz gradske uprave, niti izvođač radova. Na pomolu je novi bijeli štrajk sudaca. Iako su za sada u mirnim pregovorima, suci ne odustaju od svojih prava i zahtjeva. Vladi Republike Hrvatske odlučili su dati rok od tjedan dana kako bi im dali novu ponudu o kojoj će ovisiti njihov sljedeći potez. Donosimo reakcije s Dubrovačkog suda. Postavljen je novi rok od tjedan dana ili u protivnom pokreću nove mjere upozorenja. Poruka je ovo koju je Udruga hrvatskih sudaca uputila Vladi Republike Hrvatske nakon sastanka Upravnog vijeća, a sve s ciljem konačne konkretne ponude o povećanju sudačkih plaća. Nastavak je ovo prošlogodišnja agonija, sve pred našim kamerama prokomentirao i glasnogovornik Općinskog suda Vlaho Bošković. Ja kao glasnogovornik Općinskog suda u Dubrovniku mogu samo reći da se sud radi normalno, da nikakve mjere upozorenja nisu na snazi. Međutim, imamo saznanja da će se sljedeći tjedan održati sjednica Upravnog odbora Udruge hrvatskih sudaca na kojem će se odlučiti o eventualnim mjerama upozorenja kao njihovom obimu. Na nacionalnoj su se razini suci odlučili na novi sastanak jer i dalje vjeruju da će u idućih nekoliko dana dobiti konkretnu ponudu o kojoj bi ovisio daljnji ishod. A koja se odnosi prvenstveno na takozvani drugi korak uređenja materijalnih prava sudaca, odnosno od počinjanja procedure za donošenje zakona o plaćama pravosudnih dužnosnika kojim će se jasnim i objektivnim kriterijima odrediti način kako se određuje osnovica za određivanje plaće sudaca. Upravo ta osnovica neće ovisiti o bilo kojoj budućoj izvršnoj vlasti. Stvarno se nadam da će doći do tog dogovora i da do nekakvih mjera opreza neće doći u budućnosti. Suci, dakle, bar za sada ne idu u novi bijeli štrajk, no od svojih zahtjeva ne odustaju. No postavlja se pitanje, ukoliko bi do njega u konačnici došlo, što bi to značilo za sve slučajeve na Dubrovačkom sudu? Ja samo vjerujem da će u konačnici doći do, kao što sam rekao, do donošenja novog zakona kojim će se urediti plaće sudaca na jedan objektivan način. Sve ostalo vam ne mogu komentirati. Ukoliko bi došlo do štrajka, znači li to da bi se Dubrovački sud ponovno zatvorio? Sve to je rekla kazala i sve to stvar pretpostavki, tako da ne mogu odgovoriti na to pitanje. Podsjetimo, Ministarstvo pravosuđa prošle godine povećalo određene koeficijente i plaće, te im je obećano kako će do kraja 2023. biti donesen cjelovit zakon o plaćama. Ušli smo u 2024. no do danas se to nije dogodilo.
Na današnji dan, 10. siječnja 2019. u hidroelektrani Dubrovnik u Platu izbio je požar u kojem su tragično stradali Mato Maškarić, Ivica Zvrko i Davor Poznijak. Više od 4 godine obitelji su čekale na početak suđenja, no do danas istina nije izašla na vidjelo, već su sve zakomplicirali novi detalji o nepravilnostima. Mato Maškarić, Ivica Zvrko i Davor Poznijak. Imena su ovo 3 mlada života, tragično ugašena bježeći od požara u hidroelektrani Dubrovnik u Platu, tog kobnog 10. siječnja prije točno 5 godina. Nakon duge 4 godine, u veljači 2023. konačno je krenulo suđenje za ovu tragediju. Saslušan je cijeli niz svjedoka, no Mato Mišković, Nikola Rukamina, Željko Starman, Ivica Nujić, Miljanko Vučić i pravna zastupnica HEP proizvodnje kao pravne osobe vrlo su se jasno izjasnili da nisu krivi. Ne smatram se krivi. Izvolite sjesti. Hvala. Gospodine Rukamina, molim vas ustanite. Isto pitanje, točka 1 optužnice, da li se smatrate krivi? Izvolite sjesti. Gospodin Starman? Ne osjećam se krivi. Gospodin Nujić? Ne. Gospodin Vučić? Višesatno ispitivanje svjedoka na vidjelo je iznijelo niz novih nejasnoća, nepravilnosti u izvedbi radova i nadzoru, protupožarnih mjera, materijala, no među svjedocima od kojih je dio u svojim rukama nosio i određene ovlasti, zavladala je amnezija. Ja se ne sjećam, ne znam, ja ne mogu vam sad konkretno reći, nije mi poznata ta situacija, ne znam. Nije mi poznata, trenutno nije poznata. Ne sjećam se da mi je bilo poznato, na današnji dan ne znam. Piše da ste od 2018. imenovani voditeljem projekta. Koji je projekt? Nikakvog projekta. Nikakvog? Ne. Tako se zvalo radno mjesto, koordinacijsko radno mjesto u uredu direktora sa tim točnim nazivom voditelj projekta. Tako se zove radno mjesto. A koliko je projekata tada bilo u okviru hidroelektrane? Ja nisam niti jedan projekat vodio. Upravo su mjeseci, tjedni i sati saslušanja u jednome ujedinili obranu i pravne zastupnike obitelji žrtava. Na okrivljeničkoj klupi još je slobodnih mjesta na kojima bi trebalo sjedati nekoliko novih imena. I sve više se u stvari produbljuje taj nered koji je vladao u HEP-u, odnosno u pogonu i hidroelektrani. Da su se stvari događale unutar, to su vam, mislim, postrojenja vrlo visokog rizika, tako da je uopće neshvatljivo da se sve ovako događa, da se ništa znači ne evidentira, a očito se izbjegava u stvari uvuču postupak i ostale zaposlenike koji su itekako odgovorni. Da. Niko do sada nije spomenuo ko je nadzorni organ, kao bio je netko nadzorni organ treba sjediti među optuženim. Onaj koji nadzire radove, koji je odgovoran ako se desi, ako se dogodi ono što se dogodilo, dogodila se tragedija. Malo je nelogično da se za konkretne propuste, dakle u mjerama zaštite od požara, optužuju ljudi iz Zagreba koji su dislocirani i nemaju neposredni utjecaj na te mjere. Oni mogu samo eventualno biti suodgovorni, a da ljudi koji su neposredno bili odgovorni i po funkciji i po faktičnom stanju, jer su prisutni tu, vidim da nisu obuhvaćeni optužnicom. Dakle, ali ja nisam tužilac, mislim. Svaki je novi dan za njihove obitelji težak, no godišnjice uvijek nose posebnu težinu, znajući da je istina o odgovornosti još uvijek daleko od očiju javnosti. Doće taj uskrsni ručak, a stolice za trpezom naše djece bit će prazne. To vam je dovoljno kako smo mi stresno trenutku se sada nalazimo. Na kraju, međutim, optuženima nisu svi koji bi trebali biti. To mi od prvog dana govorimo i to se sad osobe stalno pojavljuju. Imena se provlače kroz ove dane suđenja. Svima nama teško je što smo mi izgubili našu djecu. Našu djecu niko ne može vratiti. Također, svi želimo da neko odgovara za 3 mlada života koja su izgubljena. Svima je nama teško i biti na ovom saslušanju i izdržati ove dane, slušati svjedoke,
i slušati koliko je propusta bilo u hidroelektrani, koliko je ljudi zaduženih bilo za razne poslove. Prestraša, toliko, moram se malo preisplekam, ali toliko to je teško, ja jedva dočekam doći doma i počne groblje mome da vrveću. Suđenje se nastavlja krajem ovog mjeseca, a svoje bi svjedočenje trebali iznijeti po mnogima neki od ključnih svjedoka, čije se ime spominjalo od prvog dana saslušanja. Među njima i Ivo Miletić, koji je u vrijeme tragedije bio na čelu hidroelektrane Dubrovnik u Platu, ali i Frane Barbarić kao čelni čovjek uprave HEP-a. Stradale nitko nikada neće vratiti, ali najmanje što njihove obitelji zaslužuju je jednoga dana doći do prave istine. Istine zbog koje će odgovorne stići pravda. U nastavku informativnih minuta izdvajamo. U Kuparima će se graditi novi vrtić. U Mokošici u dječjem vrtiću raspisali natječaj za nekoliko radnih mjesta. Započinje rukometni Euro. Hrvatska u petak igra protiv Španjolske. U nastavku programa od 21.30 gledajte emisiju Dečko, Dama i Ana s Anom Brbarahum. U dječjem vrtiću Pčelica u Mokošici intenzivno tragaju za radnom snagom. Raspisan je natječaj za nekoliko pozicija, više o svemu otkrila nam je ravnateljica Dijana Brkić. Odgajatelj ili odgajateljica, stručni suradnik, odnosno socijalni pedagog, spremač ili spremačica te pomoćnik za djecu s teškoćama u razvoju. Za ove pozicije u dječjem vrtiću Pčelica u najvećem gradskom naselju Mokošica raspisani su natječaji. Sve tražimo po dvoje djelatnika, osim za pedagoga. U principu smo tražili, dosta su bili raspisani natječaji za psihologa, ali psihologa nemamo na tržištu rada očito, jer nismo niti jednu prijavu zaprimili, tako da smo sada u dogovoru sa osnivačem odlučili zaposliti pedagoga, ako ga bude na tržištu rada, tako da rasteretimo stručni tim, jer je zaista veliki obim djece sa poteškoćama, darovite djece, i jako nam je veliko i zahtjevno područje u kojima se nalaze dječji vrtići. Osim zaposlenja odgajatelja, ravnateljica Brkić otkriva i kako je zapravo teško pronaći osobu koja će doći na radno mjesto spremačice. I evo, stručnog kadra, znači psiholog, pedagog, edukacijski rehabilitator, logoped, bilo cijela ta stručni tim ljudi koji bi trebao funkcionirati u vrtiću ako je teško naći i zaposliti. A spremačice su zaista ono, ne znam, karakteristična nekakva skupina radnika i jednostavno mi ne možemo naći spremačicu za dječji vrtić. Tražimo ovaj put dvije spremačice, ali evo, vidit ćemo kako ćemo biti srećni. Pitali smo ravnateljicu kakvo je trenutačno stanje s brojem zaposlenih. U dječjem vrtiću Mokošici je zaposleno stalno 66 odgajatelja. Od tih 66, s obzirom da smo ženski kolektiv, imamo 10 kolegica koje su na porodilnom, znači za njih trebaju konstantne zamjene. I imamo nekoliko bolovanja koje su zaista ono dugotrajna, tako da stalno nekako imamo oko 80 odgajatelja, ajmo tako reći, zaposlenih u dječjim vrtićima. Bitno je za napomenuti kako svatko tko dođe raditi na zamjenu mora biti spreman da možda neće raditi isključivo u centralnom vrtiću, a raspisani natječaji aktualni su do početka sljedećeg tjedna. Ostajemo na temi vrtića. Projekt gradnje dječjeg vrtića u Kuparima sve bliže početku realizacije. Potpisan je skoro 300.000 eura vrijedan ugovor za izradu projektne dokumentacije, a iz općine poručuju kako je upravo to jedan od najvažnijih projekata na području Župe Dubrovačke. U prostorijama općine Župa Dubrovačka potpisan je ugovor s tvrtkom 3LHD za izradu projektne dokumentacije za budući vrtić koji će se graditi u Kuparima. Ono što očekujem da ćemo, znači odmah se kreće sa izradom prvenstveno idejnog rješenja. Jasno, treba dobiti lokacijsku dozvolu i građevinsku dozvolu, izraditi glavni projekt, dobiti građevinsku dozvolu, tako da evo,
biti zadovoljni ako do kraja tekuće godine napravimo tu cjelokupnu projektnu dokumentaciju i podnesemo zahtjev za građevinsku dozvolu, nakon čega bi onda mogli pristupiti postupku natječaja, prvenstveno osiguravanju sredstava, a onda i proceduru provedbe natječaja za samu izgradnju. Dio sredstava općina je osigurala prijavom na Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Ministarstvo je odobrilo nešto više od 17 milijuna kuna, to jest oko 2,3 milijuna eura. Ostalo je na općini. Procjenjujemo da će ta vrijednost biti znatno veća, možda čak i duplo veća, tako da ćemo biti prisiljeni kad se riješi ova projektna dokumentacija i kad se dobiju svi akti za gradnju, da bi započeli taj projekt ili iznaći sredstva iz vlastitih izvora financiranja, dakle iz općinskog proračuna. Ako to ne bude moguće, onda ćemo poseći za nekom kreditnom linijom kako bi osigurali dostatna sredstva. Izrađivač dokumentacije treba napraviti idejno rješenje, idejni projekt, glavni i izvedbeni projekt, projekt opremanja i natječajnu dokumentaciju za provedbu postupka nabave za radove na izgradnji i opremanju dječjeg vrtića. Moram naglasiti da je dječji vrtić Župa Dubrovačka danas broji 550 djece, da smo praktično sve raspoložive prostore koje općina ima stavili u funkciju jaslica i dječjeg vrtića. Za ovu pedagošku godinu u trenutku provedbe natječaja smo zadovoljili sve uvjete koje župa traži, dakle koje roditelji imaju potrebu upisa djece u vrtić. Međutim, jasno, i nakon početka same pedagoške godine ponovno se javljaju roditelji, dakle djeca prvenstveno u jasličkog uzrasta, naime kad djeca navrše godinu dana životne starosti, stječu samim tim i mogućnost upisa u vrtić, tako da i nakon 1.9. kada je počela sama pedagoška godina, javljena se roditelji, mi smo i prije par dana ponovo još dodatno primili određen broj djece u jaslice, odnosno u vrtić. Nardelli dodaje kako i dalje imaju listu čekanja. Napominje kako ona nije duga, no nadaju se kako će izgradnjom novog vrtića, čiji će kapacitet biti poznat po završetku dokumentacije, dugoročno riješiti problem u općini koja je jedna od najuspješnijih u Hrvatskoj po pitanju nataliteta. Ulaskom u 2024. došlo je do brojnih promjena, pa je tako povećana studentska minimalna satnica na 5 eura i 25 neto. Posljedica je to rasta minimalne plaće u državi, a kako nas sve gledaju dubrovački studenti, donosim u nastavku. Tonči i Marko svake godine rade studentske poslove, a od nove 2024. radit će za veću satnicu. Naime, Ministarstvo znanosti i obrazovanja objavilo je kako će nova minimalna satnica iznositi 5 eura i 25 eurocenti, što je porast od 87 eurocenti. Odličan skok za sve studente na razini cijele Hrvatske, zato što će moći imati na nekoj mjesečnoj razini veća primanja i na godišnjoj, tako da je to dosta dobro. Svakako pozdravljamo jako ovu prihvaćanje ove inicijative. Naravno da je to veliki pomak, ja mislim da je ovo najveći skok u rastu satnica koji je do sad bio. Vjerujem da će puno značiti nama kao studentima za neki naš studentski život, pa tako i našim obiteljima kojima svakako dobro isto dođe i taj neki dodatni prihod od djece. Nova će im primanja, kažu, pomoći da lakše prebrode fakultetske zimske dane. Pa ja bih rekao da se okvirno, ako ćemo gledati kroz neku moja primanja mjesečna, ajmo reći u rentakaru gdje su bili neki 1000 eura, otprilike, pa vjerovatno se povećalo na razini, a neki stotinjak do 200 eura mjesečno, možda prije preko stotinjak, ali to je dosta dobro, nije to baš ni malo para za povećanje. Uz dobro planiranje i uz smanjenje troškova preko zime, naravno. Je li ti uspije to? Pa, kako kad, evo vidit ćemo kad dođe tamo treći mjesec pred sezonu kako će to izdržati. A s poslom će, kažu, početi tek kada krenu topli dani. Sezona počinje jako rano, tako da ne može se uvijek čekati ni kraj faksa, ni početak sezone, kraj sezone, ne znam nija, tako da se na poziv dođi, možeš li, može i tako. I do kada? Je li to onda bude negdje 10, 11 mjesec? Kako to onda to? Pa to se uglavnom produži kroz 10 mjesec, po potrebi isto, onaj, ovisi o koliko posla ima, naravno, tu sam za sve. Jesi li već gledao ovu sezonu gdje bi mogao raditi? Ja mislim da ću se ja vratiti u isti posao koji radim već prethodnih par godina.
Osim rasta minimalne studentske satnice slijedi i rast poreznih limita za studente. Limit za one koji su još na poreznoj olakšici roditelja povećava se s oko 3100 eura na 3360 eura godišnje. Za sve one koji više nisu na poreznoj olakšici roditelja dobra je vijest da će u 2024. moći više zaraditi bez plaćanja poreza. Učenici i studenti neoporezivo mogu zaraditi ukupno 10 080 eura. Sport. Ženska vaterpolska reprezentacija Hrvatske igraće u borbi od 5. do 8. mjesta, također na europskom prvenstvu koje se igra u Nizozemskoj. Barakudice su u četvrtfinalu izgubile od europskih prvakinja Španjolske rezultatom 17-6. Na popisu izbornika je i jugašica, 17-godišnja Nika Alamat, koja je ujedno ovo premijerni nastup na europskom seniorskom prvenstvu. Znali smo da protiv Španjolske će nam šanse biti smanjene u svakom pogledu, ali je danas bilo jako bitno da vježbamo ono što će nas čekati za dva dana kada najvjerojatnije dođe Francuska, tako da Španjolska je bila favorit, ali opet vidio sam nekakve dobre konture u našoj igri i mogu reći da, evo, iako smo izgubili, da sam zadovoljan sa pojedinim stvarima i ovu utakmicu smo i shvatili kao jedan trening za ovo poslije što nas čeka, tako da relativno je sve to ok. Jako lipa utakmica za igrat. Ja mislim da smo dali sve od sebe i ja mislim da je to je najbitnije. Ja sam uživala puno, bila sam malo nervozna na početak, ali na kraju sam uživala kao mala djevojčica i baš sam sretna. Sad imamo utakmicu protiv Francuska, bit će jako teško, moramo dati sve od sebe i ja mislim da ako igramo do sada i skupa idemo do kraja, mislim da će to biti lipa utakmica za gledat. Hrvatska muška rukometna reprezentacija završila je treći krug priprema i danas je otputovala prema Njemačkoj. Nakon posljednjeg treninga, izbornik Goran Perkovac objavio je konačan popis igrača koji idu na europsko prvenstvo. U Njemačku će 19 igrača, među kojima su i dva Metkovca, Zvonimir Srna i Marin Jelinić. Pa ja se nadam da je spremna. Ovo što smo trebali i planirali, to smo odradili. Momci su bili vrlo angažirani, malo su nas, evo, te povrede i te bolesti malo poremetile, ali evo, ponovo smo na dobrom putu. Dolaze samo pozitivne informacije. Evo, danas sam dobio informaciju da je Kuzmanović skoro zdrav, da je Mandić, da ima mali hematom, da će to brzo proći, znači moguće da u roku od 3-4 sljedeća dana budemo i kompletni. A o Španjolskoj ne trebamo gubiti riječi, jaka reprezentacija, iskusna reprezentacija koja zna šta radi, imaju sustav, bez obzira ko igra u tom sustavu, svi funkcioniraju dobro. Međutim, nije neranjiva i sve naše utakmice sa Španjolskom su bile knap. Znači, moramo odigrati jednu vrlo angažiranu odbranu sa puno prekida, ne dozvoliti im da oni plešu oko naše zone, nego prekidati i stvarno, stalno stvarati situacije u kojoj oni moraju iz početka počinjati napade. I ako to uspijemo, naša šansa je velika da ih dobijemo, jer ja mislim da naša kvaliteta može dovesti do toga da mi taj prvi krug, odnosno Španjolsku, dobijemo i da prođemo u sljedeću grupu sa 4 boda. Ukoliko ovi štrajkovi ne poremete naše ljude da stignu u dvoranu, to se nikad još nije dogodilo da neko dominirao kad je Hrvatska igrala, nego naši navijači, i to će biti sigurno i ovaj put. Mi moramo pružiti povod da navijaju, a povod je sigurno jedna dobra, angažirana igra. Jedva čekamo, čuli smo da je dvorana rasprodana, da će dosta naših navijača biti na tribinama. Ja se nadam da će nas pogurati do 3 pobjede u grupi. Ja ono što mogu obećati kao kapetan reprezentacije da ćemo se mi stvarno baciti za svaku loptu. Uspjeli smo. Dosta je bilo problema, ali koga to zanima? Ja na kraju gledaš ono igrače koje vidiš na TV-u, izborni gledao one igrače koji su na terenu u tom trenutku, tako da ti igrači koji su spremni, koji mogu dati 100% od sebe, igrati će. Normalno čekat ćemo igrače koji su ozrijeđeni. Svaki igrač je dobro došao, svaki igrač može pomoći, tako da oni igrači koji su odradili ovaj veliki dio priprema, sigurno da će biti u krupnom planu, kao što je izborni ponavlja non stop, i idemo svi zajedno.
i sutra sunčano i hladno. Detaljnije u nastavku. Pretežno sunčano ujutro na istoku mjestimice magla i niska naoblaka, prema kraju dana na sjeveru jače na oblačenje. Vjetar uglavnom slab, navečer ponegdje umjeren zapadni sjeverozapadni, na Jadranu slaba i umjerena bura, potkraj dana u jačanju. Najniža jutarnja temperatura između minus 10 i minus 5, na Jadranu od 0 do 6, mjestimice na sjeveru malo niža, a najviša dnevna temperatura između minus 1 i 4, a na Jadranu od 7 do 12 celzijevih stupnjeva. Uglavnom sunčano, sve slabiju buru i na jugu Hrvatske. Jutarnja temperatura zraka od 4 do 7, u zaobalju niža oko nule, a najviša dnevna temperatura između 9 i 12 celzijevih stupnjeva. Na dubrovačkom području sutra sunčano, ujutro i u noći puhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, a danju zapadni. Temperatura zraka kretaće se od 5 do 12 celzijevih stupnjeva. Dani pred nama uglavnom sunčani, u slabu na oblaku tek u nedjelju. Puhaće umjeren do jak sjeveroistočni vjetar, a temperature zraka kretaće se od 1 do 11 celzijevih stupnjeva. Mjestimična pojava jutarnje magle u unutrašnjosti Hrvatske najviše će smetati srčanim bolesnicima, asmatičarima i reumatičarima, koji si dalje trebaju svuda jače štititi od hladnoće nego ostali. Prevladavajuće sunčano vrijeme podržavat će dobro raspoloženje, radni elan i dobru koncentraciju kod većine ljudi. Bilo je to sve za večeras u Dnevniku na znakovnom jeziku. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!